Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u novom klipu. Danas ćemo igrati neku igricu Paper Wings. Kako zove? Znači, govori se o nekom avionu koji je ovaj. Ajde bre. Popio u zadnju zvezdicu. Ovo je steljator što prvo pokazuje, drugo se nam pokazuje za opasnost. Ne smijemo to udarati. Vidiš. Tako smo bijedili. I čekaj. Hajmo na drugu. Jedna zvijezda. Druga zvijezda. Već. Samo prođemo se, evo. Treći. Četvrta zvijezda.